Dobar dan, dragi učenici. Dobro došli u još jednu video lekciju nastave matematike za šesti razred. Danas ćemo računati postotni iznos. Na kraju ove lekcije moći ćete računati postotni iznos te primijeniti postotni račun pri rješavanju problemskih situacija iz svakodnevnog života. Da biste što bolje svladali ovo gradivo, bit će potrebno pozorno slušati i po potrebi zaustavite video lekciju kako biste bolje razumjeli primjere, te riješili zadane zadatke, a na kraju svoja rješenja i svoje postupke računanja i provjerili. Ponovimo za početak što je to postotak. Prisjetimo se da smo postotak zapisivali pomoću simbola, dakle jedne kose crte, nula iznad crte i nula ispod crte. Postotak, prisjetimo se, je razlomak s nazivnikom 100, drugim riječima drugačiji zapis razlomka s nazivnikom 100, pa 1% nam ne znači ništa drugo nego 1 kroz 100. Drugim riječima, ako imamo nekakav drugi broj, na primjer p% bi bio razlomak p kroz 100. Kako bismo 1% prikazali kao dio svoje cjeline, znamo da je to stotina cjeline, pa na modelu pravokutnika, odnosno kvadrata, dakle, označimo jednu stotinu, dakle, podijelimo svoj kvadrat na 100 jednakih dijelova i ovo bi bila jedna stotina, odnosno 1%. Slično bismo 2% prikazali kao dvije stotine, odnosno to bi bilo 2%, to jest 200 kvadrata, odnosno ukoliko ovaj razlomak pokratimo, 1/50 našega modela, to jest naše cjeline, našega kvadrata. Slično bismo 10% prikazali na način da pobojimo 10 stotina, što znamo da je 1/10 kvadrata, odnosno 50% na način da pobojimo 50 stotina, što vidimo da je 1/2 kvadrata. Drugim riječima, 50% zapravo iznosi polovinu naše cjeline. Pogledajmo sada, ukoliko imamo označeno 1% našeg modela, dakle našeg kvadrata, neoznačeni dio lako ćemo odrediti da iznosi 99%. Slično, ako imamo označeno 10% našeg kvadrata, neoznačeni dio je sada 90% tog našeg kvadrata, dakle naše cjeline. Odnosno, ukoliko imamo označeno 50% našeg kvadrata, neoznačeni dio će također iznositi 50% našeg modela. Te ukoliko imamo označeno 75% našeg kvadrata, neoznačeni dio našeg kvadrata će iznositi 25%. Primijetimo da svaki put označeni i neoznačeni dio daju zajedno 100%, to nije slučajno, jer dakle označeni i neoznačeni dio zapravo nam čine cijelu našu cjelinu. Drugim riječima, zbroj postotaka dijelova jedne cjeline uvijek je jednak cjelini, odnosno jednak je 100%. Pa na osnovu upravo izrečenog, pokušajte izračunati sami koliko je svijeće preostalo ako je izgorjelo 80% svijeće, koliko zadataka je učenik na ispitu točno riješio ako ima 30% netočno riješenih zadataka, te koliko baterije mobitela je puno ako se ispraznilo 75% njegove baterije. Dakle, ovo je trenutak kada ćete zaustaviti video, riješiti zadatak, zapisati svoje odgovore, a nakon toga možete nastaviti s preslušavanjem videa. Ako smo gotovi, možemo pogledati jesmo li bili uspješni. Dakle, koliko svijeće je preostalo ako je izgorilo 80% svijeće? Znamo da cijela svijeća iznosi jednu cjelinu, dakle 100% svijeće. Pa da bismo izračunali koliko je svijeće preostalo, od 100% ćemo oduzeti 80% i zapisati svoj odgovor, znači izgorjelo je 20% svijeće. Slično u bez zadatku, ako je učenik na ispitu riješio 30% zadataka netočno, koliko zadataka je riješio točno?
Dakle, cijeli ispit je jedna cijelina, 100%. Da bismo vidjeli koliko je zadataka riješio točno, od 100% ćemo oduzeti 30% i dobiti 70% i zapisati da je učenik točno riješio 70% zadataka s ispita. I na sličan način u C zadatku, dakle, ako cijela baterija iznosi 100% baterije, ispraznilo se 75% baterije, preostat će 100% minus 75%, što je 25% baterije. Dakle, puno je 25% baterije mobitela. Nadam se da ovo nije bilo teško, a pogledajmo sada dalje u primjeru kako bismo izračunali 15% od 100. Znamo, dakle, da u matematici kada god računamo nekakav od neke vrijednosti, u ovom slučaju 15% od neke vrijednosti, da umjesto od zapisujemo računsku operaciju množenja. Dakle, 1% znamo da je 1/100 i to bi bilo 1, a 15% je 15 puta više. Ili, ako ćemo to računati, reći ćemo da je 15% 15 kroz 100 puta iznos od kojega svoj postotak računamo, dakle puta 100, i dobit ćemo, pokratit ćemo ove nule kod broja 100 i našega nazivnika i dobit ćemo da je to 15 puta 1, odnosno to je 15. Pogledajmo sada ukoliko računamo 15% od 3 puta veće vrijednosti nego u A primjeru. Dakle, možemo na isti način računati kao što smo računali u A primjeru, a možemo čak sa ovako jednostavnim brojevima to izračunati na pamet. Znamo da je 1% 1/100 od našeg iznosa, a 1/100 od našeg iznosa, dakle od 300, jednaka je 3. Dakle, 15% će biti 15 puta više, pa će to biti 3 puta 15. Ili, ako smo računali kao u A primjeru, dakle to će biti 15 kroz 100 puta 300, opet pokratimo nule kod broja 300 i našega nazivnika, dobijemo kao što smo dobili i gore, dakle da je to 15 puta 3 i to je 45. U očima računali smo isti postotak od 3 puta veće vrijednosti i dobili smo 3 puta veći iznos nego u A primjeru. Za očekivati je da bismo znali koliko bi iznosilo 15% od 5 puta manje vrijednosti nego u A primjeru. Dakle, pretpostavimo da će to biti 5 puta manja vrijednost od one koju smo dobili u A primjeru. Pa krenimo redom. 1% od 20, dakle to je 100 ovoga iznosa, to je 0,2. 15% će biti 15 puta veće, pa je to 0,2 puta 15 ili 15 puta 0,2. Ili, ukoliko ćemo zapisivati račun kao u A i B primjeru, to je 15/100 puta 20, pokratit ćemo što možemo, dakle 15 i 100 s brojem 5, zatim 20 i 20 s brojem 20 i vidimo da smo zaista dobili 5 puta manju vrijednost nego u primjeru pod A. I u D primjeru, gdje nam je možda malo teže to na pamet izračunati, zapisat ćemo opet, dakle 15% kao razmak 15 kroz 100, računamo 15% od 0,3, znači puta 0,3. Sada svoj razmak možemo zapisati u obliku decimalnog broja, mogli smo i kratiti, možda nam je ovako lakše, i dobivamo iznos od 0,45. Uočimo da smo mogli i na pamet, dakle prvo izračunati 1% od 0,3, to je 0,3, a 15% bi nam bilo 15 puta veća vrijednost, dakle vidimo da bismo ponovo dobili isti ovaj račun. Dakle, računali smo isti postotak od različitih vrijednosti i dobili smo vrijednosti koje su, ukoliko je naša vrijednost od koje smo računali veća, dobili smo i ovdje veće vrijednosti i suprotno, ukoliko je ta vrijednost bila manja, dobili smo manje vrijednosti. Pogledajmo sada slično u B primjeru. Ukoliko računamo
50% od 8000, mogli smo kao i malo prije to izračunati na pamet, ali prisjetimo se što smo rekli, što znači izračunati 50%. 50% je ništa drugo nego polovina našeg iznosa, pa je možda zgodnije ovako pokratiti. Dakle, to bi bila jedna polovina od 8000, opet pri računanju možemo kratiti i vidimo da smo dobili 4000. U B primjeru želimo izračunati 25% od ove iste vrijednosti, dakle opet možemo svoj razlomak pokratiti. Prisjetimo se da smo i to imali na početku, 25% je 1/4, dakle 1/4 puta 8000. Opet možemo pokratiti i dobivamo koliko iznosi 25% od 8000, drugim riječima dobivamo da je to jednako 2000. U C primjeru, ukoliko računamo na primjer 9% od 8000, to nam je 9 kroz 100 puta 8000, sada možemo pokratiti 108000, dakle pokratiti za dvije nule, dobijemo da je to jednako 9 puta 80, odnosno 720. Uočimo sada da smo imali različite postotke od iste vrijednosti i da smo dobili opet različite iznose na kraju. Ovi brojevi koji u sebe imaju znak posto, već smo naučili da je to postotak, broj od kojeg računamo postotak je osnovna vrijednost, a ono naše rješenje koje smo dobili na kraju je postotni iznos. Dakle, zapišimo sada u svoje bilježnice ovo što smo upravo naučili, to jest da je osnovna vrijednost broj od kojeg računamo postotak, a postotni iznos broj koji je jednak umnošku postotka i naše osnovne vrijednosti. Ukoliko ste gotovi sa zapisivanjem, evo još jednog zadatka za vas. Dakle, putem danih QR kodova ili poveznica možete otvoriti dva zadatka u Word Wallu gdje možete provjeriti svoje znanje. Ukoliko ne budete dovoljno uspješni, bilo bi dobro vratiti se opet na primjere koji se nalaze ispred ovoga zadatka kako biste bili što uspješniji. Nadam se da ćete se zabaviti. Nimalo ne sumnjam u vas da ste bili uspješni. Ali ponovimo sada ipak prije nego što nastavimo još nešto. Dakle, u iznosima, u zadačićima gdje ste trebali izračunati 50% neke vrijednosti, ponovimo da je znači trebalo izračunati što? Pa polovinu te vrijednosti. 25% neke vrijednosti trebalo je izračunati četvrtinu te vrijednosti. 20% neke vrijednosti, petinu te vrijednosti. Nadam se da ste ovako rješavali zadatke i da vam uistinu nisu bili teški. Ajmo pogledati dalje što nas čeka na sljedećem primjeru. Dakle, Ana je kupila hlače čije su nogavice duge 110 cm. Na deklaraciji piše da se materijal pri prvom pranju skupi za 5%. Da bi hlače bile odgovarajuće duljine, ne smiju biti kraće od 105 cm. Hoće li Ani hlače biti dovoljno duge i nakon pranja? Da bismo to vidjeli, naravno, trebamo izračunati 5% od naše osnovne vrijednosti, dakle od 110 cm. Već smo vidjeli kako to računamo, znači 5. Kroz 100 puta 110 pokratimo 0, pokratimo 5 i 10, ostane nam znači jedna polovina puta 110 i dobili smo iznos od 5,5 cm. Drugim riječima, to što smo mi dobili nije ništa drugo nego dakle, iznos za koji bi se te hlače skratile pri pranju. Dakle, sada znamo da Anine hlače nakon pranja će biti duge 110 minus 5,5 cm, što je 104,5 cm. Drugim riječima, da Ani hlače nakon pranja neće biti dovoljno duge. Ovaj primjer smo mogli riješiti na još jedan način. Na način da zapravo izračunamo direktno, to jest odmah, koliko će te hlače biti duge. Dakle, ne da računamo iznos za koliko će se skratiti, nego odmah
koliko će biti duge nakon pranja. Drugim riječima, da izračunamo 100% minus 5%, to je 95% od duljine naših hlača. Pa krenemo. Dakle, 95% od 110 cm računamo na isti način, pokratimo u našem računu sve što pokratiti možemo i dobivamo isti iznos od 104,5 cm, to jest dobivamo isti odgovor da Ani hlače nakon pranja neće biti dovoljno duge. Pokušajte sada slično riješiti sami treći zadatak. Dakle, dizel gorivo koštalo je 9,80 kuna. Koliko gorivo košta nakon pod A sniženja od 15%, a pod B poskupljenja od 15%? Dakle, opet je trenutak da zaustavite kratko video, riješite pa kada ste gotovi provjerite svoje rješenje. Pogledajmo sada rješenja ovoga zadatka. Dakle, možemo izračunati 15% od 9,80 stotinki. Znači, to je 15 kroz 100 puta 98 kroz 10. Primijetimo da smo već ovaj razlomak, dakle, zapisala u ljepšem obliku. Pokratimo prije množenja sve što možemo i dobivamo iznos od 1,47 stotinki. Drugim riječima, gorivo nakon sniženja od 15% košta naša početna cijena minus naše sniženje, dakle 8 kuna i 33 lipe. Slično, dakle nismo morali ponovno računati, nego bismo dakle cijenu nakon poskupljenja od 15% dobili na način da početnoj cijeni dodamo iznos koji smo dobili i dobijemo da nakon poskupljenja od 15% gorivo košta 11 kuna i 27 lipa. Nadam se da je bilo onih koji su drugačije računali. Drugim riječima, ako je gorivo sniženo 15%, mogli smo izračunati cijenu nakon sniženja na način da računamo 100% minus 15%, što je 85% od naše osnovne vrijednosti, dakle od 9,80-inki. Ili ako smo htjeli izračunati koliko košta gorivo nakon poskupljenja, da izračunamo 100% plus 15%, što je 115% od naše osnovne vrijednosti. Dakle, i u prvom slučaju računanja i u drugom slučaju računanja morali smo dobiti jednake odgovore. Pogledajmo sada još jedan primjer. Dakle, ako je cijena traperica povišena za 20%, koliko koštaju traperice ako je njihova cijena prije poskupljenja bila 450 kuna? Dakle, mogli bismo kao i malo prije izračunati prvo 20%, pa onda toj cijeni, našoj početnoj cijeni, dodati ono što smo dobili. Prisjetimo se da to možemo i na pamet. Dakle, 1% je 1/100 od naše osnovne vrijednosti, to je 4,5 desetinki. 20% je 20 puta veći iznos, dakle to je 90 kuna. Pa dobivamo odgovor da naše traperice nakon poskupljenja od 20% koštaju 540 kuna. Kako bismo ovo zapisali i izračunali, mogli smo računati odmah ne 20%, nego pošto su traperice poskupile za 20%, 100% plus 20%, što je 120% od naše osnovne vrijednosti na načine koje smo pokazali i vidjeli u prethodnim primjerima i dobili bismo naravno isti iznos, za to 12 puta 45, to jest 540 kuna. Ako smo sve zapisali, pogledajmo sada kolika će biti cijena ovih traperica koje su nakon nekog vremena ponovno snižene za 20%. Dakle, koliko sada koštaju naše traperice? Prisjetimo se, početna cijena je bila 450 kuna, traperice su poskupile za 20% i dobili smo da one koštaju nakon tog poskupljenja 540 kuna. Vidimo sada, ukoliko dakle, ta naša nova cijena od 540 kuna je snižena 20%, koliko će naše traperice koštati?
razmislite hoće li trapirice koštati koliko su koštali i prije. Dakle, zaustavite video, razmislite, odgovorite da hoće, ne neće. Nova cijena trapirice će biti viša od one početne od 450 kuna ili nova cijena trapirica će možda biti niža od one početne, dakle od 450 kuna. Ako ste zapisali svoj odgovor, krenimo sada s računanjem. Dakle, naše traperice su sada snižene 20%, drugim riječima želimo izračunati 80% od one povišene cijene, dakle od 540 kuna. Dakle, 80 kroz 100 puta 540 pokratimo što možemo i dobijemo da je to iznos 8 puta 54, to jest 432 kune. Drugim riječima, naše traperice nakon nove promjene cijene sada koštaju 432 kune. Uočimo da nismo dobili isti iznos, promislite i pokušajte odgovoriti zašto. Dakle, ukoliko ste došli do nekakvog odgovora, ajmo sada svi zajedno vidjeti zašto. Dakle, mi u oba dva slučaja računamo, prvo dodajemo 20%, zatim oduzimamo 20% i nekako pretpostavljam da dio vas misli da ćemo ipak dobiti ovih 450 kuna. A zašto to nije tako? Zato što smo računali prvi put 20% od jedne osnovne vrijednosti, a drugi put 20% od druge osnovne vrijednosti. Prisjetimo se tamo u onom primjeru 1 i u primjeru 2, gdje smo imali različite postotke od iste osnovne vrijednosti ili iste postotke od različitih osnovnih vrijednosti, da smo dobivali i različite postotne iznose. Dakle, za očekivati je ipak trebalo biti da nećemo dobiti istu cijenu koju smo imali na početku. Evo sada jednog primjera za vas, zadatka za vas. Cijena mobitela prvo je povišena za 20%, a nakon toga snižena za 25%. Kolika je cijena mobitela nakon obje promjene cijena, ako je njegova početna cijena bila 2800 kuna. Dakle, opet je trenutak za pauzirati video, zapisati zadatak, riješiti zadatak, a kada ste gotovi, nastaviti s preslušavanjem. Dakle, pogledajmo što ste napravili. Prvo smo imali poskupljenje od 20%, što znači da smo mogli izračunati 100% plus 20%, to je od 2800, to je 120 kroz 100 puta 2800, opet u svom računu pokratimo što možemo i dobijemo cijenu mobitela nakon poskupljenja koja iznosi 3360 kuna. Sad je mobitel nakon toga snižen za 25%, prisjetimo se dakle za svoju četvrtinu. Dakle, sniženje od 25% možemo izračunati na način da izračunamo 100% minus 25%, dakle 75%, ali ovaj put od naše nove cijene. Dakle, to će nam biti 75 kroz 100 puta 3360. Prisjetimo se, dakle, ako je 25% četvrtina, 75% su 3 četvrtine. Dakle, računamo 3 četvrtine od naše osnovne vrijednosti i dobivamo iznos od 2520 kuna. Drugim riječima, cijena mobitela nakon obje promjene je sada 2250 kuna. Iskreno se nadam ili jesmo li mogli možda samo izračunati 5%, 5%, ne nismo, dakle, jer prvo je cijena mobitela povišena za 20%, nakon toga snižena za 25%, bi li to moglo značiti da je cijena našeg mobitela snižena za 5%? Nismo. Zašto nismo? Primijetimo da smo u zadatku zapravo računali od različitih osnovnih vrijednosti i ukoliko je neko računao 5% od prvotne cijene, dobio je drugačije rješenje. I evo još jednog zadačića za vas. Dakle, kvadrat ima stranicu dugu 2,5 cm, izračunaj opseg i površinu kvadrata kojem je stranica produljena za 40%. Dakle, opet je trenutak za pauzirati video, riješiti zadatak, pa kada ste gotovi,
možete nastaviti s preslušavanjem videa. Dakle, prisjetimo se da prvo trebamo zapisati što nam je poznato te što moramo izračunati. Dakle, imamo zadanu duljinu stranice kvadrata. Mi prvo trebamo izračunati duljinu stranice novog kvadrata, da nju označimo sa A1, dakle A duljinu stranice A1. Kako ćemo nju izračunati? Možemo na način da kažemo da je to duljina naše stranice plus 40%, što možemo zapisivati i u decimalnom zapisu, dakle 0,4 desetinke, ili smo mogli odmah zapisati da je to 140% od a, dakle 1,4 desetinke puta a. Sada možemo uvrstiti duljinu stranice našeg početnog kvadrata, pomnožiti ova dva decimalna broja i dobili ste da je duljina stranice kvadrata duga 3,5 desetinki centimetara. Sada lako zapišemo formulu za opseg kvadrata, uvrstimo duljinu svoje nove stranice, pomnožimo i na isti način zapisati formulu za površinu kvadrata, uvrstiti duljinu stranice novog kvadrata, pomnožiti ova dva decimalna broja i naravno nismo smjeli zaboraviti zapisati naše mjerne jedinice. Nadam se da ste bili uspješni pri rješavanju zadataka. Preostao je još samo jedan zadatak za vas, a to je putem danog koda, QR koda ili poveznice provjeriti svoje znanje rješavajući zadatke koji su vam tu dani. Ukoliko je još uvijek nešto ostalo nejasno, možete se vratiti na neki od pokazanih primjera ili na ovom QR kodu ili poveznici pogledati nekakve drugačije primjere i porješavati drugačije zadatke. To je bilo sve za danas. Lijep pozdrav do jedne sljedeće video lekcije. Doviđenja.